Samira, a kako će se u Banskim dvorima postaviti u budućnosti oko ove teme? Ana, najbolje je da upravo odgovor na to tvoje pitanje postavimo našem večerašnjem gostu. To je ministar unutarnjih poslova, gospodin Davor Božinović. Dobar dan i dobrodošli u RTL Danas. Dobar večer vama i vašim gledateljima. Što će značiti ova konkretna odluka kad govorimo o samom korištenju pozdrava za dom spremni? Znači li to da može se koristiti svugdje osim u Jasenovcu? Ne, ovo ne znači, ako ste dobro slušali predsjednika vlade danas, on je kazao da je ovo što se dogodilo danas je prva od dvije faze, dakle danas više ploča nije u Jasenovcu, a u drugoj fazi slijedi sveobuhvatno rješenje ovog pitanja. Da, u drugoj fazi, dakle, možemo očekivati da to nestane iz samog grba HOS-a. U drugoj fazi, druga faza će biti, onda, to, kao što je i kazao i ministar Kuščević, moguće, međutim, mi ćemo sačekati prvo da se vijeće koje je osnovano za suočavanje s prošlošću, dakle koje je osnovano upravo sa namjerom, sa svrhom da vladi da određene preporuke, jer tu su ljudi koji se bave tom problematikom kao uvaženi profesori prava, povijesti, politolozi, da da vladi preporuke na temelju kojih će ona sačiniti jedan sveobuhvatni zakonski prijedlog kojim će nastojati riješiti ovo pitanje. Kada je taj rok? Čuli smo premijera danas na proljeće, dakle do tada bi sve trebalo biti gotovo i zakon to već treba. Rok iz odluke o osnivanju vijeća, međutim premijer je kazao i da je danas razgovarao sa predsjednikom vijeća akademikom Kustićem i zamolio ga je da se malo intenzivira taj rad. Današnju situaciju, kako na nju gledate, odnosno koje će se točno koraci napraviti, čuli smo na preskonferenciji pozdrav za dom spremni. Iz policije je došao odgovor da niste bili tamo pa da niste to primijetili. Nije li to neobično? Radi se o javnom prostoru. Policijski službenici nisu bili tamo, nije ih nitko ni zvao na preskonferenciju Udruga branitelja HOS-a. Ono što je policijski posao, to je da utvrdi sve činjenice i policija na tome radi. Koje će se činjenice se ovdje utvrđivati konkretno? Što je rečeno, u kojem kontekstu je rečeno? Što je rečeno? Ja ne znam što je rečeno. Ali niste gledali preskonferenciju? Ja sam bio na sjednici vlade. Niste kasnije pogledali, ali dobro, vidjeli ste da je to rečeno. Vidite, stvar je policijskog posla. Dakle, ja nisam šef policije, prvo da to razjasnimo. Stvar je policijskog posla da utvrdi sve činjenice, jer u ovoj zemlji imamo dosta primjera kad su se na brzinu neke odluke donosile, pa su onda padale na sudovima. Može se dakle dogoditi da ne bude nikakvih sankcija za današnje uzike? Ja vam ne želim odgovoriti na to pitanje upravo iz razloga što ja nisam policajac niti obavljam taj posao. Zato postoje stručni ljudi i oni će odraditi svoj posao u skladu sa zakonom. Još da vas pitam, samo kratko, vidjeli smo danas što građani misle o tom pozdravu. Dosta su podijeljeni, uglavnom dio ih misli da se to treba riješiti, dio to treba ostati. Kako na to gledate? Pa, upravo iz tog razloga ova vlada je krenula na jedan drugačiji način. Meni je potpuno jasno da ne razumiju svi ono što je intencija naša od početka, a to je da ne pridonosimo svojim radom daljnjim podjelama, već da rješavamo otvorena pitanja iz prošlosti, koliko je to naravno moguće, jer ne želimo sljedećoj generaciji, ne samo političara, nego mladih ljudi u Hrvatskoj, ostaviti državu koja je ideološki tako podijeljena. Hvala vam puno na ovom razgovoru. Očito ćemo morati sačekati, vidjeti kakve će točno odluke donijeti samo vijeće. Moglo bi se to, po ovome što smo sada čuli od ministra Božinovića, dogoditi i prije proljeća.